Tako u drevnome Rimu niti jedna manifestacija nije mogla početi bez onoga glavnoga, bez onoga koji vlada, koji odlučuje, koji oslobađa iz zatvora, zapovijeda, imenuje i smjenjuje. Bez onoga koji je gospodar života i smrti, tako ni ovi naši rimski dani neće početi bez rimskoga cara. Molimo vas da velikim pljeskom pozdravite Vinkovčanina koji se popeo na rimsko prijestolje, jednog jedinog jedinstvenog rimskog cara i pivopiju Valensa! Djeco, molim vas, vratite se tamo, dolazi nam Valens! Uživate, jesu nekakav rimski dani koji su u skraćenoj verziji, ali ipak smo ih održali. Molim vas, još jednom svi se pridržavajte svih mjera koje je stožer preporučio, da bi ovo bila možda i jedna proba za Vinkovačke jeseni, pa da na takav način možemo i našu manifestaciju, svih manifestacija održati. Pozdravljam cara, pozdravljam sve vas i da ne dužim, uživajte u 8. rimskim danima. Zahvaljujemo se gradonačelniku, a sada pozivamo naše gladijatore da se zagriju i pripreme za najatraktivniji dio ove manifestacije, da se pripreme za borbu na život i smrt. Dok se naši gladijatori zagrijavaju za prvu borbu, dozvolite mi da vam kažem nekoliko uputa koje mi kao publika moramo znati ako gledamo borbe gladijatora. Dakle, da bi borba počela, gladijatorima mi svi moramo dati znak, a to je riječ pugnate, što znači borba. Kada jedan gladijator padne, mi možemo sugerirati caru hoćemo li njegov život sačuvati ili ga poslati u smrt. Ako želite da živi, viđite vita sa stisnutom šakom i palcem koji je u šaci. A ako želite da ga ubiju, kažemo jugula sa stisnutom šakom i palcem vani koja simbolizira smrt. Ali na kraju ipak odluku donosi naš Valens. Dok se naši gladijatori pripremaju, dozvolite da s vama podijelimo još nekoliko zanimljivosti koje čvrsto vežu vječni grad Rim i naše male Vinkovce. Vinkovci su imali značajnu ulogu u povijesti kao grad u kojemu su rođena dva rimska cara, Valentinijan i Valens, i dva ranokršćanska sveca, Eusebije i Polibije. Rimska kolonija Aurelia Cibale bila je treći najveći grad u provinciji Panonije Secundi, koja se protezala na današnjem području Slavonije, Srijema i Baranje. Grad se od prvog stoljeća razvija u trgovačko i obrtničko središte. Jesu li naši gladijatori spremni? Da. Iako me malo strah, pričat ću im i zamoliti ih da nam se predstave. Vaše ime je... Glutos Maximus. Glutos Maximus, veliki pljesak za Glutosa Maximusa.
A vaše ime je? Kratos Filos. Oj, matko moja mila, ja ću povjeći, su stvarno strašni ljudi. Veliki care, pa možemo li mi konačno početi s tim igrama? Neka igre odpočnu, rekao je. A sada ćemo mi pogledati strašnu rimsku borbu. No, prije toga, idemo svi dati zapovjed gladijatorima da krenu u borbu. Na 3-4 sat uzviknut ćemo pugnate. Može? Jeste li spremni? Dakle, moramo na 3-4 sat reći pugnate i onda oni kreću u borbu. 3-4 sat! Pugnate! Borba može krenuti! Čujete, riječ je o pravom željeznom oružju. Dečki zaista riskiraju i potencijalnu ozljedu. Hrabri su, moćni. Idemo, izaberite svog favorita, navijajte! U Rimskom Koloseumu je uvijek bila buka. Idemo! Ne bi nam škodila ni rimska glazba za gladijatore. Da vidimo ljudi, napetost je na visini. Jedan gladijator je razoružan. Ipak se dokopao svog oružja, hladnog oružja. Poput onih koji potresaju svijet i danas. Kroz ratove epidemije mi Rimljani preživjeli smo više od 1000 godina. U Vinkovce pristižu trgovci s prostora sjeverne Italije. Radi se o prastaroj trgovačkoj ruti koja je povezivala Crno more i Podunavlje s italskim poluotokom, a koju je kroz legendu Argonautima opisao Plinije. S kodnicima iz sjeverne Italije pristižu vino i maslinovi.
maslinovo ulje, dok su oni za razmjenu nudili robove, stoku, kože. I jesu li naši gladijatori spremni? Molim vas, predstavite se cijelom Vinkovačkom koloseumu. Petronius Panonius. Petronius Panonius, a vi? Stevus Filus. To, Stevus Filus. Petronius Panonius. Dakle, molim vas da svi ponovo viknemo pugnate i krenemo, i u stvari izdamo zapovjed da ovi naši gladijatori krenu u borbu. Dakle, pugnate, jeste li spremni? Na 3-4 sat. 3-4 sat. Pugnate! I bitka može početi. Rimskim danima. Treću borbu u kojoj sudjeluju dvije hrabre, atraktivne gladijatorice! Dok se one zagrijavaju, dozvolite mi da vam samo kažemo i da ponovimo da su najvažniji ljudi rođeni u Civalama, Valentinijan kojeg imamo priliku vidjeti i njegov brat Valens. A oni su vam bili, dame i gospodo, jedini rimski carevi sa područja današnje Hrvatske. Čekajte, prvo se moramo predstaviti, drage naše gladijatorice. Ako ste se zagrijale, molim vas, predstavite se mnogobrojnoj publici u Vinkovačkom koloseumu. Vaše ime je? Folium. Folium, a vaše? Korona. Korona. Evo vidite, Folium protiv korone. Jesmo li spremni odati, odnosno dati zapovje za početak borbe? Na 3-4 sada uzvikujemo pugnate. 3-4 sad! Pugnate! I kreće do sad nikad viđena borba gladijatorica! Nešto malo razmišljamo, nekako
gospođo. Možete tu stati, sve možete snimiti. I sada uživajte u jedinstvenom programu u plesu Vatre. Oh my God.
Djeco, molim vas, pazite. Bravo, bravo, veliki pjesak. Ispratimo našeg velikog Valensa. Hvala ti, care, što si uveličao ovo skromno događanje. Moramo mahati usporeno, molim vas, ovako mu mašamo svi. I evo, naš Valens je otišao odmoriti od piva. Da sada vas volim da jednim velikim pljeskom pozdravimo i naše gladijatore i da ih ispratimo i zahvalimo im na hrabrost i energiju koju su uložili u ove rimske dane. Možete primijetiti da neki imaju zaista prave rane na prsima, tako da ovo nije dječja igra. Četvrti gladijator je ranjen u prsa, slobodno pogledajte. Dječki su se zaista uzjedili kako bi nam pokazali i približili rimske časne gladijatore. Veliki pljesak za naše gladijatorice i za naše gladijatore. Hrabre momke, časne ljude. I evo, dragi moji, na samom kraju borbe gladijatora su završene. A vas, dragi naši, pozivamo da iz našeg ovog prekrasnog Vinkovačkog koloseuma pređete u naše kino na otvorenom i uživate u dugometražnom filmu također rimske tematike. Asterix i Obelix! Hvala vam i vidimo se dogodine na devetim rimskim danima! Vidimo se!